očekivali novo pojačanje u vašoj stranci, u vašim redovima? Na koje mislite točno? Imamo puno pojačanja. Na onoga koji je digao puno bure. Vilim Ribić, sindikalist. Pa, socijaldemokrati dobivaju stalno pojačanja, bilo u iskusnim novim ljudima, bilo u mladima. Evo, samo primjerice, radi u vodstvu socijaldemokrata Osijek i Osječko-baranjske županije, prosjek godine 34. Dakle, dolaze nam ljudi, što iskusni, što mladi. Ja vjerujem da će dolaziti i dalje i vjerujem da ćete buduće pitati njih ne zašto nisu išli u SDP, nego oni koji ulaze u SDP zašto nisu išli u socijaldemokrate. Vilim Ribić nije baš mlad, jel? Ne, kažem, i iskusni, i iskusni, i mladi. Ali